A dobro, za početak očekujem tu isto tako i nekakve sastanke između vlade i jedinica lokalne samouprave, posebice kad govorimo o HEP-u, radi se o državnoj tvrtki. Ono što sad već mogu reći jest da najavljena poskupljenja energenata će biti ogromni udar za jedinice lokalne samouprave u cijeloj Hrvatskoj. Znači, to nema veze sa Zagrebom, uzmite koji god hoćete gradonačelnika, pitajte ga kako komentira to da bi električna energija mogla 5 puta se povećati cijena. I šta to znači za vodoopskrbu? Gdje recimo, evo sada je trošak električne energije za pumpanje vode kroz cijevi u gradu Zagrebu nekih 50 milijuna kuna godišnje, treba bi se povećati za još dodatnih 150 milijuna kuna. Šta to znači za zagrebački električni tramvaj, koji se zove električni tramvaj, jel? Jer koristi jako puno električne energije. I koliki je trošak, zapravo električne energije u samim troškovima ZET-a, koje već sada grad subvencionira sa 3/4 troškova. Znači 1/4 prihoda ZET ostvari od prodaje karata, 3/4 se financiraju ti troškovi iz proračuna grada Zagreba. Tako da su to iz perspektive cijena veliki izazovi koji su pred svim jedinicama lokalne samouprave i tu ćemo morati, nadam se, imati nekakvu koordinaciju sa vladom oko toga. I imali smo određene sastanke i sa ministrom gospodarstva još prije mjesec dana na tu temu i sa ministrom financija prije 2 tjedna. A što se tiče samih energetskih ušteda, jer ajmo to tako gledati. Grad Zagreb, kao što znate, bio među prvim gradovima u Hrvatskoj koji je propisao temperaturu, najveću temperaturu moguću za hlađenje na 25 stupnjeva. Isto tako ukinuo bilo kako hlađenje tijekom noći, osim ako temperatura ne dođe na čak 35 stupnjeva. Osim toga, mi idemo dalje sa mjerama različitim za energetsku uštedu. Znači, uz ove sve energetske obnove, koje su javne zgrade, koje su najbitnije, definitivno, idemo isto tako na zamjenu javne rasvjete u energetsku učinkovitu i štedljivu javnu rasvjetu, nego LED javnu rasvjetu. Sada je to negdje oko 18%. Volio bi u sljedećih nekoliko godina da dođemo barem na 50%, a u sljedećih 4 godine mislim da bi mogli doći na 100%. Znači, cijelu javnu rasvjetu zamijeniti sa LED rasvjetom koji puno, puno manje troši električne energije. I moram reći se tako, baš sa HEP Elektrom Zagreb smo počeli razgovore i da vidimo da li bi se mogla ranije zapravo, da li bi se kasnije mogla upaliti javna rasvjeta i da li bi se ranije mogla ugasiti javna rasvjeta. Tu govorimo možda ne o nekom, a da to ne utječe na nikakvu sigurnost u prometu, tu govorimo o nekakvih možda pola sata, ali već to je nekih 5 milijuna kuna godišnje uštede.